Dobrodošli nazad na naš kanal. Danas ćemo razgovarati o tome kako se pripremiti za uspješan intervju za posao. Moje ime je Dejan Đukić i senior rekruter sam u firmi Knusper.de i želim sa vama podijeliti nekoliko ključnih savjeta koji će vam pomoći da se istaknete tijekom intervjua i povećate svoje šanse za dobivanje posla. Ok, napravili smo CV, poslali ga, dobili smo poziv za razgovor potrudite se da na razgovor dođete točno isprike kao kasnio mi vlak nisam imao gužva dođite ranije jako je važno ne moramo dovoljno naglašavati važnost pripreme za intervju prije nego što uđete u intervju morate temeljito istražiti tvrtku kod koje želite raditi razmislite o njihovim vrijednostima misiji i ciljevima to će vam omogućiti da istaknete svoj interes za poziciju i pokažete da ste dobro informirani kandidat. Rekruteri ne vole kada neko dođe pa ne znate ni za koje ste mjesto aplicirali ni čime se firma bavi. To vam nije nikakav plus nego veliki minus i smanjuje vaše šanse da dobijete željeno mjesto. Na taj način dubljeg istraživanja o firmi, konkretnom radnom mjestu, moći ćete da pokažete interes, ali ne samo to, moći ćete da prilagodite svoje odgovore kako biste istaknuli svoje relevantne vještine i radno iskustvo. Na intervju ne morate doći sad, ne znam, sako kravata i slično, nekakav normalan standardni dress kod je poželjan, a ponašanje na intervju igra ključnu ulogu u procesu zapošljavanja. Prvi dojam je od iznimne važnosti. Pa se pobrinite da izgledate profesionalno i ostanete smireni. Ako ste nervozni, fokusirajte se na ravnomjerno disanje i pozitivne misli, kako biste ostali samopouzdani. Također obratite pozornost na tijelo i neverbalnu komunikaciju. Održavajte očni kontakt, uspravno držanje i pristojno rukovanje. Sve to doprinosi stvaranju povoljnog utiska na rekrutera. Često me pitaju kakva pitanja možemo očekivati na intervju za posao. Pitanja su razna, dosta su ovako, neka su vezana za konkretno radno mjesto, ali rekruteri žele saznati nešto više o vama, gdje ste se školovali i kakav je bio vaš profesionalni put neka od tih pitanja tipična koja možda najčešće recimo nešto o sebi zato je bitno da se pripremite za ta pitanja kako biste mogli pružiti strukturiran i relevantan odgovor također kao što sam već rekao prilagodite odgovore specifičnostima tvrtke i pozicije na koju se prijavljujete ima tu raznih pitanja šta ste radili da li ste se susretali sa stresnim situacijama kako ste ih rješavali neka od pitanja vezana su za vašu buduću karijeru gdje se vidite kroz ne znam 5 godina. Zato je ta priprema dosta važna, a i vi sa svojim pitanjima možete usmjeriti tijek intervjua u onom pravcu koji vama odgovara. Jasno i konkretno izražavanje svog iskustva i postignuća pomoći će vam da stvorite uvjerljivu priču koja će privući rekruterovu pažnju kao što sam rekao, možete postavljati pitanja da vas zanimaju neki dodatni detalji o samom radnom mjestu. Da li ćete biti dio tima, koliko uposlenih ima, da li vi morate da vodite neke od tih uposlenih. Ukoliko se sretnete sa pitanjem poput toga gdje se vidite, ne znam, za dvije ili pet godina, nije loše da i sami se uključite u procesa postavljajući pitanja da, kako bi doznali da li poduzeće ima nekakav program dodatne izobrazbe školovanja, kakva je mogućnost napredovanja, da li se možete educirati kako bi ostali duže dio te firme i u njemu gradili neku svoju budućnost, što je jako važno ljudima koji radi intervju, da vas vide kao neko dugoročno rješenje, a ne da moraju ponavljati isti taj proces kroz kratko vrijeme kada vi odete bez traga i glasa. Ukoliko i vi imate neka iskustva sa intervjujima u konkretno evo u Njemačku ili bilo gdje, pišite nam u komentarima, vrlo rado ćemo čuti što i vi mislite. Ukoliko vam se svidi ovaj video, možete nas podržati sa lajkom ili nekim još dodatnim komentarom, a do narednog videa želim vam da budete živi, zdravi i veseli.